Novci. Dakle, novci su zagrebačkim modelom stanogradnje. Znači, treba se osigurati novac iz gradskog proračuna, to je prva stvar. Nakon toga, 50% tih stanova će ići u najam, a 50% stanova će ići u komercijalnu prodaju i sa tom komercijalnom prodajom, koja će biti po nešto nižim cijenama nego što bi bio, nego što je tržište, kako bi ljudi bili motivirani ovdje kupiti stan, će se u potpunosti pokriti projekt. Naravno, jedan dio projekta će grad morati financirati iz svojih vlastitih prihoda. Zašto? Zato jer je prvenstveno gradu Zagrebu važno da porez na dohodak ostane ovdje. Ako mlad čovjek ili mlada obitelj ode van Zagreba, tada nema ni mjesečnog prihoda grada Zagreba od njegovog poreza na dohodak. Dakle, taj novac je izgubljen. I upravo zato je važno da ovaj projekt ponudi upravo to. Ovaj projekt će pokriti se i bit će samo održiv, ali neće biti s visokom razinom profitabilnosti. Ali to nije cilj gradu Zagrebu. Gradu Zagrebu je spriječiti cilj odlaska mladih ljudi. I to je ono što je, i to je ono što je ključno. Dakle, ono što želim vrlo jasno pojasniti, 50% tih stanova koji se ovdje grade bi trebali ići u zagrebački model najma za mlade ljude, a 50% bi trebalo ići u prodaju po uvjetima koji će biti sasvim sigurno povoljniji nego, na primjer, što je cijena kvadrata za novogradnju ovdje u Otoku ili negdje bliže.